Imam jedno pitanje za gospodina Alena Golju, koji mislim da nije ovdje, pa ću dobiti odgovor pismeno, pročitat ću pitanje. Dakle, slijedom prošlog mjeseca je u jednom mediju direktor Kaštijuna, gospodin Darko Višnjić, priznao da Kaštijun ima brojne nedostatke, a za sve je tvrdi odgovoran izvođač radova, odnosno grčka tvrtka Helektor. Isto tako ističe kako neki krucijalni dijelovi u pogonu nisu napravljeni kako treba i da samo postrojenje ima niz tehničkih nedostataka. I ono najbitnije izjavljuje da bi se taj pogon doveo u red, da je potrebno uložiti dodatnih 16 milijuna kuna, a o tome još u veljači prošle godine sklopljen ugovor između Istarske županije, grada Pule, Kaštijuna i Fonda za zaštitu okoliša. S obzirom da je ugovor sklopljen prije skoro godinu i pol dana, a mi građani tek sada dobijamo informaciju o tome, postavljam pitanje da li je navedeni iznos od 16,1 milijun kuna već ukalkuliran nama u obračun cijene koje mi plaćamo od početka rada tog centra. I još bitnije, da li su poduzete ikakve mjere prema tom izvođaču radova za kojeg direktor Kaštijuna kaže da nije dovršio posao kako treba, dakle postoji li ikakva garancija naplate takvih grešaka od strane izvođača ili je opet u skladu sa hrvatskim običajima greška odgovornih prebačena na teret građana u smislu povećanja računa. Drugo pitanje je za gospodina Dineta Škopca, direktora Vodovoda. Proteklih godina, usred povećanja mutnoće izvora Fonte Gaja i Kokoti zbog povećanih količina oborina, nije bilo potrebe za priključivanjem na izvor Rakonek, jer se Labin i Labinština izvukla sa vlastitim izvorima i Labinština je stalno na mreži imala zdravstveno ispravnu vodu. To je vaša rečenica iz jedne sjednice sa 24. sjednice iz 2016. godine. S obzirom da se izvor Kožlja koristi manje od dopuštenog, mislim da je danas da će ići nekih preko 2000 kubika vode u zalijevanje okoliša. Dakle, postavljam pitanje koliko se vode kupilo u 2019. godini, u ovoj godini, u kubicima i po cijeni, priključivanjem na izvor Rakovnik, te zbog čega se nisu koristili izvor Kožljak i ostali izvori kao proteklih godina. Da li je to isplativije i da li je bolja voda iz Rakovnika? Jedno retoričko pitanje gledano dugoročno i za javne potrebe, bolje je kupiti vodu i ulagati u priključke tuđih izvora nego u infrastrukturu u svojoj zajednici. Što se tiče mutnoće i vremenskih prilika koje su je uzrokovale, svjedoci smo da se, i ono čemu ne možemo gospodariti, je da uslijed vremenskih neprilika i velikih oborina čak i u lipnju mjesecu, da ne govorim i u svibnju, dolazilo je do mutnoća. Svih ovih godina se borimo sa mutnoćom jer smo na takvom području i takav smo karakter vodovoda i nismo imali pročišćavanja vode. Do sad je bila granica, u stvari još uvijek je zakonska granica mutnoće 4 NTU-a. Nagovještaj Europske unije da će se to smanjiti na 1 ili 0,5 NTU-a. U budućem razdoblju, od negdje 23. do 25. ili 6. godine, će biti vrijeme privikavanja cijele Europske unije. Mi smo također stavili u naš projekt odvodnje Labinštine, postrojenje za pročišćavanje vode, kako bi mogli odgovoriti na zahtjeve iz tog budućeg zakona. Što se tiče same situacije sa mutnoćom, vodovod Labin se je pravovremeno pripremio na situacije kada mutnoća dostigne takve razmjere i da se ne bi s tim borio, mi smo napravili uložili smo u crpnu stanicu vodovoda na području vodovoda Pula, izvora Rakonek i na dodatni cjevovod kao bi imali još jednu varijantu kada dolazi do mutnoće, a znamo i sami da je u zadnjih desetak i više godina bilo i prokuhavanja vode, a i cisterni je bilo i rezervoara sa kubicima vode po Labinu. Toga zadnjih godina, hvala Bogu, nema i nije potrebno. A što se tiče vode i njenog cirkuliranja po Istri, vodoopskrbni plan Istarske županije predviđa upravo bolje povezivanje svih vodovoda i svih izvorišta kako bi se voda ne poznaje granice administrativne, vodovod ovaj, općina ona, grad ovaj, nego se koristi tamo gdje treba u trenutku kada treba. Buzetski vodovod radi na povezivanju svojih izvora. Buzet i Pula su povezani sa Butonigom i sa vrlo, vrlo velikim dimenzioniranim cjevovodima. Mi smo, s obzirom da dijelimo dolinu rijeke Raše, se povezali s vodovodom Pula i postoji obostrana mogućnost da mi dajemo njima vodu iz izvora Mutvica, da oni daju nama vodu iz izvora Rakonek. To smo ove godine konzumirali.
cifra, da ne bi pogriješio točno u kubicima, 40 i koju tisuću kubika puta 2 kune je ono što smo ove godine uslijed dvije ili tri mutnoće kupili od vodovoda Pula, za to vrijeme nismo imali troškove vlastite proizvodnje. Znači, vi ste u biti u vašem izlaganju potvrdili meni da je isplativije ulagati u tuđe izvore nego koristiti vodu iz naših izvora koja neupitno teče i teče. Odnosno, vrelo ima svoju izdašnost koja ovisi o vremenskim prilikama. Postoji nominalna, postoji minimalna, maksimalna i kada bi recimo izdašnost bila, da lakše pričamo, 100 i vi uzmete 100, onda smo iskoristili cijeli izvor. Međutim, to u praksi nikad se ne događa, tako da ono što vi zovete zalijevanje ili oticanje ovisi o izdašnosti izvora. Iz svih naših izvora zna isticati voda, a znaju biti manjkavi, zato imamo na raspolaganju preko 300 litara u sekundi, a po ljeti nam je dovoljno 140. Ali imamo na raspolaganju 350 litara nominalne vrijednosti. Po ljeti je sve to drukčije, kad ima manjih dotoka i manjih padalina. Svjedočili smo 2012. kad je svih tih 350 bilo malo, pa smo imali na kraju redukciju u Istarskoj županiji, i to čak mi u vodovodu Labin puno manju od Buzeta koji je imao malo žešće posljedice svih nas. Tako da ponavljam, voda ne poznaje barijere, a pred nama je i reorganizacija vodnog sektora. I kad se rade vodoopskrbni planovi, onda se ne gleda granica općine, županije i bilo čega, nego se voda dovodi tamo gdje je potrebna.